mi se čak i javno s njima sastajemo. Pa onda krenimo redom. Još jedna osoba koja je tamo bila, imate Kristina Perić, direktorica Vir turizma. Firme koja je glavna za izvlačenje novca, koja je sudjelovala u krađi leda koja treba svaki dan biti, ne znam zašto nije, to ćemo sad tražiti, zašto nisu podignute optužnice za to. Zbog čega se reprezentacije radile u njihovim... Znači, to su sve osobe koje su involvirane u izvlačenje javnog novca, odnosno to je jedna lopovština koja mi ne možemo vjerovati da se policijski službenici sastaju s njima. Znači, neće se sastati sa predsjednikom vijeća i sa većinom u općinskom vijeću, nego se sastaju sa lopovima. Oni se sastaju sa lopovima koje bi trebali hapsiti, koje bi trebali one papire iz ladice izvaditi i početi raditi. Da se vratimo na samoga Dražinu. S njim su bile još dvoje kolega, jednoga poznivam, drugi mi je nepoznat i vjerovatno ti ljudi su došli tu jer su morali doći, jer šef kaže idemo kod lopova. Danas idemo u Vir kod lopova i vi morate ići. Sad što će, vjerovatno su ti ljudi išli, jer kako će drugčije napredovati u takvoj službi, u takvom jednom sustavu, ako neće slušati načelnika policijske uprave koji se sastaje sa lopovima i sa kriminalcima. I da stvar bude još gora, oni poslije toga sastanka završu u vili lanterni. Završu u vili lanterni na gozbi, na mora reći žderačini, lokačini, ne znam kako bi to drugčije opisao, u objektu iz kog se općina Vir trebala iseliti 2021. godine. Znači, više od 2 godine oni uzurpiraju prostor koji nije njihov, zovu goste, pravu štetu državnom proračunu i zovu šefa policije da s njima boravi u takvom... Ja sad pitan javnost, pitan Dražinu, pitan vas medije, da Dražina da odgovor što je radio u tom objektu. Ko je platio taj domjenak, što su radili i čemu je vodio taj sastanak kad su to osobe koje ne mogu donijeti nikakvu odluku, ni o sigurnosti, ni o ničem. A mislim da je predsjednik vijeća i vijeće to koje će donositi odluke kako, što i na koji način raditi i kuda će ova općina ići kroz godinu dana. Imamo nekakve uvide za spisa, tiče se i blokade Virskog mosta koja je slučaj odbačen, niko ne zna zbog čega, mi tražimo uvid u taj predmet i baš prije par dana idem tu po gradu i viče mi jedan čovjek, kaže pozdravila vas je Branka kriminalka. I ja kažem koja Branka? Pa kaže ova iz odvjetništva. Znači, građani već imaju percepciju da je to jedna nezabilježena, umrežena banda koja više se ne libi sastajati i štititi te lopove koji svaki dan kradu, oni danas kradu, oni ništa ne radu, nego im proračun služi za taj lopovluk. Čak su i njihove kolege i partneri shvatili, evo tu je gospodin koji je tolike godine gleda, misli da će se nešto napraviti i shvatio je da oni ne radu ništa nego kradu. I otišaju od tih. Ali oni koji su plaćeni da to shvatu, koji trebaju imati sve informacije, koji trebaju štititi ove građane, štititi novce države Hrvatske, štititi zakone, oni se s njima sastaju, idu, piju, gozbu se, rugaju se svima nama. Mislim, pa to je nevjerovatno. Pa građani po cesti zaustavljaju i pitaju što je ovo.